Za samo tjedan dana počinje nova akademska godina, s njom i problemi studenata koji ne žive u Dubrovniku. Sveučilište ima trenutno oko 2000 studenata, otprilike po našim analizama 60% studenata je iz drugih gradova, općina, iz naše županije i izvan Dubrovačko-neretvanske županije strani državljani. Glasnogovornica ističe kako je svake godine sve veći interes stranih državljana koji uz pomoć europskih projekata dolaze u Dubrovnik na razmjenu. Ove godine, odnosno prošle akademske godine, smo ih imali oko 110 i očekujemo da će ih i ove godine otprilike toliko ili možda više doći, s obzirom da iz godine i godine se taj trend dolaska stranih državljana povećava. Svi oni traže smještaj u gradu u kojem je problem najma stanova već ustaljen. Rješenje bi svakako bio studentski dom, no on svoja vrata ipak neće otvoriti za sljedeću akademsku godinu, jer je pao natječaj za izvođača radova. Iz nama nerazumnih razloga Državna komisija je slušala natječaj ukupne vrijednosti prigovora 12.000 kuna i mi smo vraćeni na početak. Samim tim nas je uhvatio novi zakon o javnoj nabavi i trenutno Sveučilište u Dubrovniku mijenja troškovnik sukladno novom zakonu. Zbog opsega samog projekta za izmjene će biti potrebno oko mjesec dana, nakon čega će se raspisati novi natječaj s rokom izgradnje od godinu i pol. Pa vjerujemo da će se javiti iste građevinske tvrtke koje su se javile, bilo je 10 ponuditelja, ukupna vrijednost je 135 milijuna kuna, od toga su 3 ponuditelja bila ispod 135 milijuna u ponudi, dok su ostali bili iznad. Evo, nadam se da stanje na građevinskom sektoru nije toliko, cijene narasle, pa da nećemo naći nikoga ispod procijenjene vrijednosti. Koliko je nužan studentski dom najbolje znaju sami studenti koji iz godine u godinu vode bitku s pronalaskom smještaja. Ima ga sve manje, a cijene su sve više. Konkretno za strane studente uvelike pomaže naša služba za međunarodnu suradnju u potrazi za smještajem. Naravno, oni su iz drugih europskih zemalja, njima je teže doći do informacija. Međutim, doista je problem sa smještajem i evo, to je jedan od razloga zbog kojih mi ne možemo, recimo, to tako i pojačati taj broj međunarodnih studenata. Predsjednik studentskog centra kaže kako bi dom najranije mogao biti gotov do Svetog Vlaha 2019. A takva je vijest svakako utješna svima koji teže ideji Dubrovnika kao ne samo turističkog, već i sveučilišnog grada.